I dobar dan, evo nas ponovno u Minecraft svetu. Danas ću vam pokažem kako promijeniti jezik na Minecraft 1.7.2. Prvo što nam treba, uđite ovdje, znači, meni je već srpski. Evo, uđite u ovu malu lupicu kao što je ovdje, uđite u nju. I ovdje vidite imate, znači, sve jezike, bilo engleski, a srpski vam je, evo, ja mislim, ovdje, malo dole, evo ga. I kad to pritisnete, pritisnete gotovo. I pojavit će vam se online igra, svijet, opcije, izađe iz igre, samostalna igra, unutra uđite, to je vaš svijet izabrani. A kad hoćete da igrate sa prijateljima ili sa drugom ortacima, onda uđite ovdje, uđite u vaš, pritisnete escape i uđe online svijet. I vaš prijatelj se tako prikači na vaš server. To je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala vam na gledanju i vidimo se. Ćao.